E ljudi moji, Galo je puno ljepši nego što se čovjek može misliti. Stvarno, ja sam znala da je to najljepši grad u Irskoj, ali biti ovdje i sve to vidjeti. Ne znam, vjerojatno nekim izgleda da pretjerujemo ono tu, ali stvarno je lijepo. Ne pretjerujem, vjerujte mi. Uopće ne pretjerujem. Niti malo. I evo ga most preko kojeg moram preći da bi došla do oceana. Dragi moji ljudi, evo, nakon što se pređe most, eno ga ocean tamo napred, znači ovuda ravno i došla sam do vode. Eto, znači ovdje bi bio kao neki trg tamo iza. Dobro, uglavnom ja idem ravno i vidimo se. Patke, ovo su patke, ovdje dole. Neke odmaraju, neke čačkaju nešto. Uglavnom tamo napred je ocean, tamo gdje se vide jedra. Ovo je rijeka koja se uliva u ocean i labudovi. Ja idem još malo napred do hotela, ovdje uglavnom odavde ima neka 3 km, tako da to baš nije ono. Baš nije ovdje, nego više desno. Ali dobro, ja idem dalje.